Bili smo u Konavolskom polju kad su je tek izmestili sa aerodroma i kad su pravili temelje u sklopu festivala MOBA. Trebalo im je malo više od pola godine i nekoliko radnih akcija da je dovrše. A u međuvremenu se svašta dogodilo kada je u pitanju suhozidna gradnja. Glavne odgovorne za izgradnju prve kućerice u Konavlima u zadnjih 100 godina priveli smo pred naš mikrofon. Prošlo je malo više od pola godine od kad smo zadnji put bili ovdje, rezultati su i više nego zadovoljavajući, kućerica je gotova. Evo Anita, možeš li malo o tom procesu od početka do kraja, kako je to izgledalo? Pa evo, na početku je to bilo jako burno od samog premještanja građe kućerice sa zone zračne luke tu u Čilipima. Mi smo u suradnji sa zračnom lukom i sa općinom Konavle uspjeli izmjestiti njihovu građu na tri lokacije gdje će se one graditi. I evo, prvo smo započeli ovdje na zakranici u polju. Sama gradnja je započeta u 6. mjesecu tokom festivala MOBA. Zatim smo nastavili u 10., 11. i evo završili u 12. prošle godine. Sve ste to radili zapravo skupa sa ekipom iz udruge Dragodid. Možeš nam malo reći o njima, jesu li oni isto dolazili sad u 10. mjesec iza? Jesu, oni su čitavo vrijeme od MOBA do kraja bili tu s nama. Oni su bili i mentori samoj gradnji. I imali smo veliku čast što je kao član udruge Dragodid Andrijano Nigojević sa Brača cijelo vrijeme koordinirao radovima na krovu, obzirom da nam je to bio jedan veliki izazov za izgraditi sami krov. Evo, možete nam reći kako izgleda taj proces gradnje? Mislim, to sve je full stabilno, čvrsto, ne propušta kišu, vodu, a nema niti mrvicu cimenta. Kako to tako izgleda? Tako je, nema vezinih sredstava, sve je u težini. Dakle, kamen se slaže na kamen i ide treći na fugu, pokriva se fuga, a što se samo krova tiče, to su pločasti kameni malo duži i stavlja se jedan, drugi dolazi sa dvije trećine svoje dužine na njega, dakle trećina je vani i pritiska ovoga ispod sebe. I tako ide jedan na drugi i onda dođe kontratežina od ovog manjeg materijala kao što vidite gore i ono to sve stabilizira i napne i to onda sve stoji. Koji je najteži dio bio u gradnji? Pa sigurno sami krov, gradnja samoga krova, to je kao što je Anita već rekla, Andrijano Negojević Brača, dobro koordinirao, jako dobro odradio, to je sigurno najteži dio, da. Evo, jedan važan događaj će se dogoditi u Konavlima 2020. Kongres suhozidne gradnje. Kako ste to dobili? Ko se sve kandidirao za to? Recite nam malo o tom. Veliki uspjeh, čestitamo vam. Hvala za početak. Znači, prošle godine u 9. mjesecu u Španjolskoj u Menorki je bio održan kongres Europske suhozidne mreže. Taj kongres koji se održava svake druge godine i zadnji dan toga kongresa uvijek kreće izbor idućega domaćina. I tako smo se kandidirali mi, udruga Dragodid, koja je odlučila predstaviti Konavle kao mjesto gdje će se to održati. Mi smo im odavde poslali jako puno fotografija, videa koji su zasigurno osvojili simpatije svih članova ovog, kako da rečem, članova koji su birali zapravo gdje će se to održati. Bilo je jako gusto između Francuske, Grčke i evo, Hrvatske, pa smo osvojili i bit ćemo 2020. Rana jesen ćemo održati ovdje kongres. Sedam dana. U tih sedam dana će biti nekoliko dana praktičnog rada gdje će se graditi, vidjet ćemo što točno i gdje točno, a isto tako će se održati veliki broj predavanja, simpozija, predstavljana publikacija i slično. Evo, što vi iz općine kažete ovako, mladi ljudi se angažirali, napravili prvu kućericu 100 godina zadnjih u Konavlima? Pa same pohvale, u ostalom to dokazuje i naše uključivanje i podrška ovom projektu. Ono što je posebno zanimljivo, jednom projektu, jednoj ideji, i to je ono što se meni sviđa, što je dobro, koji nije milijunski, koji ne košta puno, koji košta simbolično, ali koji je zapravo dobra ideja. I ovo je dokaz toga, ovo je dokaz da zapravo i takvi, da dobre ideje i dobri projekti
ne moraju uopće koštati previše. Nama se bila od samog početka ova iznimna čast i zadovoljstvo uključiti, podržati ovako sjajnu mladu ekipu s odličnim idejama i sa ovom jednom pričom koja i čuva i simbolizira Konavosku baštinu i na kraju krajeva i valorizira jednu dodatnu novu turističku ponudu ili atrakciju u Konavlima. Kažem, bilo nam izuzetno drago uključiti se samog početka, još od kad nas je Anita kontaktirala i kad je primijetila da se u području radova na Zračnoj luci Dubrovnik ukazale ove dvije, tri kućarice, da ih izmjestimo ovdje na ovu lokaciju. Zahvaljujemo se i Zračnoj luci Dubrovnik, koju ne smijemo zaboraviti spomenuti, koja je isto tako spremno odmah uskočila u ovu akciju očuvanja ovih kućarica, a isto tako naravno udrugama Dragodidi, Suhozidnoj baštini Konavala, ovoj sjajnoj ekipi koja je sve to odradila, naravno i vlasnik ove lokacije, gospodinu Matu Novaku, koji odmah na prvu razumio i rado prihvatio ovu ideju i stupio ovu lokaciju upravo ovu svrhu. I ono što je još posebno drago i zanimljivo, ovaj ovdje cijeli dio od zakrajnice do kružnog toka u Ljuto je jedan posebno turistički zanimljiv dio, na kraju krajeva i dio gdje su smješteni u pretežnom dijelu konavoski vinograd i tako dalje, tako da ova kućarica i kao sama zasebno predstavlja jednu značajnu, zanimljivu, jako zanimljivu turističku atrakciju i simbol konavoske baštine i konavoskog težavačkog načina života, ali je zapravo i početna točka da dalje nadograđujemo tu priču, možda i vinske ceste jednog dana koja će se protezati odavde sve do kružnog toka u Ljutoj. U međuvremenu, dok ste vi gradili ovu kućericu, Suhozidna baština Mediterana je dobila UNESCO-vu zaštitu. Koliko je to važno, koliko je to vas još možda više motiviralo, malo o tome. Pa najprije je išla zaštita od Ministarstva kulture Republike Hrvatske, znači zaštita same tehnike gradnje u Suho je proglašena kao nematerijalnim kulturnim dobrom, a evo krajem prošle godine je proglašena i od strane UNESCO-a. Opet moramo se tu najviše zahvaliti udruzi Dragodid, koja je sa svojim dopisima i osmišljavanjem cijele priče uspjela kandidirati takvu tehniku za zaštitu nematerijalnog kulturnog dobra. Nama preostaje vidjeti sad što nam to donosi, jer nemoguće je samu strukturu, niti kućerice, niti podzida, niti samog suhozida zaštititi kao takav. Postoji nekoliko naravno lokaliteta u Hrvatskoj koji su zaštićeni, ali uvijek je to teško štititi obzirom da se nalazi i na privatnim parcelama i slično. Ali u samoj promociji toga i osvještavanju stanovništva i vlasnika o samoj važnosti suhozida u prostoru, njegova postojanost tu kao dio našeg prostornog identiteta i sama ta zaštita će uvelike doprinijeti. Evo, kakva je situacija općenito sa suhozidnom baštinom u Konavlima, koliko ima tih kućerica, suhozida, u kakvom su stanju, planirate li i dalje nastaviti raditi, što, neke ideje vaše? Pa da, apsolutno planiramo nastaviti, ovo sve je bila dio ideje suhozidne baštine Konavala, to će biti jedna mala publikacija upravo o suhozidnoj baštini, o svim elementima suhozidne gradnje u Konavlima. U Konavlima ima jako puno suhozidne baštine i svih elemenata, pogotovo međa i podzida, kao i na cijelom Mediteranu. Većina je zarasla, evo kao što možete vidjeti, da je bilo prije 50-60 godina, tu bi se sve vidjeli terasice i podzidi i suhozidi. Tako da naša ideja je na neki način osvijestiti lokalne ljude, ali i šire što imamo, što postoji tu, da se to na neki način potakne, motivira ljude, ne samo nas iz raznih udruga, nego i lokalno stanovništvo na samu obnovu i na održavanje, čuvanje toga svega. Znači, zapravo nije više samo cilj u smislu poljoprivrede da se to obnovi radi toga, nego radi generalne situacije i turizma i poljoprivrede i očuvanja okoliša. Tako je točno. To kulturna baština, kao što je već Perica rekao, to može postati jedan odličan turistička ponuda same općine, jer dosta ljudi će doći samo da vidi. To može postati kulturni krajolik kad je sve u suhozidu, dosta ljudi plati samo da dođe da vidi kako to izgleda. Naravno, to je potrebno održavati. Poljoprivreda je dobar način da se to održi, ali eto, vidjet ćemo kako će to dalje izgledati.
Kako su Konavljani reagirali? Jesu li se malo više uključili u sve to skupa? Imali, osim među entuzijastima ovako njima, među običnim ljudima malo više razumijevanja i želje da se to popravi i obnovi? Sad dok sam upravo išao iz općine ovdje, gdje smo se dogovorili da porazgovaramo, me zaustavio jedan čovjek, pa sam Anita rekao da ću vas povezati, rekao da ima dvije pućerice i da bi ih trebalo sanirati, da je spreman potpisati puno moć i odreći se toga na neki način u javnu svrhu. Evo i to je dokaz da itekako ljudi to prepoznaju i to je ono što je još jedna dodatna vrijednost o ovoj priči, izgradnje ove kućerice, a to je da će ona definitivno pomoć i, a što se vidi iz ovih reakcija ljudi, u podizanju svijesti o važnosti očuvanja krajobrazne baštine u Konavlima, a kako bi živjeli, kako bi čuvali, gradili i kvalitetno nadopunjavali još više naš prostor i sklad prostora u kojem trebamo živjeti, prvenstveno mi na prvom mjestu, a tek onda naravno i oni turisti kojih je u Konavlima posljednjih godina sve više. Anita, što je sljedeće? Sljedeće nam je druga kućerica. Nju smo izmjestili u selo Pločice pored jedne suhozidne lokve koja isto tako je stara nekakvih 150 godina. Trenutno se priprema sama lokacija, bagir je tamo, ravno nam parcelu i nadamo se već na proljeće da ćemo početi s njezinom izgradnjom. Ovi ljudi drugi koji imaju u svojim privatnim poljima i u baštini suhozide, mogu vam se naravno obratiti da im pomognete to riješiti? Apsolutno, apsolutno. Kogod je zainteresiran, neka nam se javi, može doći, te radionice su otvorenog tipa, dakle može doći, može naučiti kako se radi, ako ne zna, i apsolutno za neku daljnu suradnju. Vaša očekivanja svega ovoga skupa? Pa evo, mi smo sad nekako doživjeli veliku radost i veselje od onoga što do sad radimo ove 3 godine, od same promocije, radionica, predavanja, prezentacija, festivala kojega smo imali, smo dobili jedan dobar input od lokalnog stanovništva. Tako da se nadamo da će se i do sad svi uključiti, ali posebice u radionice, tako da bi samu tu tehniku, koja je, opet ponavljam, zaštićena kao nematerijalno kulturno dobro, da bi je mogli prenositi na što više ljudi i naraštaja. Moba koja nam slijedi sigurno će uključivati suhozidnu baštinu opet. Vidjet ćemo kakve su ideje glavnih organizatora, da li će opet s istom temom ili s nečim potpuno drugim. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, sretno sa svime što radite. Nadamo se da ćemo vrlo brzo doći snimiti drugu kućericu kao što je i ova ovdje sjajno ispala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednom izdanju emisije Eto nas. Vidimo se sljedeći tjedan.